Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ja sam Tanja, a budući da još traje sezona šljiva, pravo je vrijeme za ukusne knedle s ovim voćem. Napravila sam ih s odličnim krumpirovim tijestom, a sočne i ukusne domaće šljive napunila zamavnom mješavinom šećera i cimeta, tako da su ove knedle uistinu nešto posebno. Za tijesto trebamo krumpir, malo soli, maslac, jaje i glatko brašno. Nadjel ću napraviti od šljiva, šećera i cimeta. Za posluživanje ću koristiti maslac, krušne mrvice i vanilin šećer. Osnovu tijesta domaćih knedli čini krumpir, pa ćemo ga prvo oguliti i nakon toga dobro oprati. Krumpir ću narezati na veće komade i odmah ubaciti u vodu za kuhanje. Sve ću i malo posoliti. Krumpir se kuha 15 minuta nakon što voda zakuha. Probat ću s vilicom je li krumpir kuhan. Evo, lagano prolazi što znači da je. Krumpir ću ocijediti i zdrobiti ga. Tako. Dodat ću još i maslac. Narezati ga na manje komade. Sve izgnječiti. I dobili smo pire krumpir koji ostavljamo da se ohladi. Dok se pire hladi, iskoristit ću vrijeme i oprati šljive. Ove sam godine dobila prave domaće šljive koje su baš fine i slatke i bit će izvrsne za ove knedle. Šljivama ću izvaditi i koštice. Zarežite ih po jednoj strani, otvorite i izvadite košticu. Evo, očišćene su i spremne. Pire se ohladio i dodat ću ga u veću posudu u kojoj ću ga izmiješati sa ostalim sastojcima. Dodat ću jedno jaje, ubaciti malo soli i sve spojiti s krumpirom. Na kraju ću dodati i brašno i umjesiti dok ne dobijem glatko tijesto. Tijesto je gotovo onda kada se više ne lijepi za prste. Tijesto ću prebaciti na pobrašnjenu podlogu. Malo ću ga još pobrašnjiti na vrhu i umjestiti u oblik valjka. Dobila sam lijepo oblikovani valjak koji ću sada podijeliti na četvrtine i nakon toga na 20 jednakih dijelova. Narezano tijesto ću odvojiti. Na ovaj način izbjegli smo razvaljavanje cijelog tijesta, a knedle će biti jednako lijepe i ukusne. Prije oblikovanja knedli pomiješat ćemo šećer i cimet kojim ćemo puniti šljive. Pobrašnit ću dlanove kako se tijesto ne bi lijepilo za njih i razvaljati tijesto za prvu knedlu. Raširite ga na potrebnu veličinu, tako. I sada ću uzeti šljivu i unutra staviti žličicu smjese šećera i cimeta. Položit ću šljivu na tijesto, zamotati je i dobro oblikovati dlanovima kako bi dobila što pravilniji oblik knedle.
Evo, svih 20 knedli je spremno. Stavit ću vodu da zakuha. Biće mi dovoljne 2 posude budući da ću sada skuhati 10 knedli, a ostale ću zamrznuti. Voda je zakipila pa ću je malo posoliti i nakon toga unutra ubaciti knedle. Evo i zadnje. Sada treba pričekati dok knedle isplivaju na površinu. Nakon toga knedle se kuhaju još 2 minute. Knedle su skuhane pa ću ih izvaditi. Evo, sve su vani i baš primamljivo izgledaju. Za kraj ću staviti maslac da se zagrije, promiješati ga i kad se otopi na njemu popržiti krušne mrvice koje su obavezan dodatak ovim knedlama. Mrvice se mogu pržiti i na ulju, ali na maslacu su još ukusnije. Dodat ću i malo vanilin šećera koji će dati izvrsnu aromu. Sve treba miješati cijelo vrijeme da ne zagori i da dobije lagano zlačanu boju. Cijela kuhinja je zamirisala po vaniliji. Rasporedit ću mrvice po našim knedlama. Nisam pretjerala s količinom jer će ovako do izražaja doći i cimet koji smo stavili u šljive. Vi sami slobodno prilagodite količinu vlastitom ukusu. Preostale knedle ću zamrznuti. Stavit ću ih na ravnu podlogu, a svakako pripazite da budu dovoljno odmaknute da se ne dodiruju. Knedle ovako stavite u zamrzivač preko noći. Kad se zamrznu, prebacite ih u odgovarajuće posude ili vrećice za zamrzavanje. Ove knedle sa šljivama iznimno su aromatične, a mirisi šljiva, cimeta i vanilije lagano se i zamamno šire oko tanjura. Kuhane su taman koliko treba, slatke su i aromatične, te budite sigurni da će s ovih nekoliko sastojaka na svakom stolu djelovati vrhunski. Ako vam se svidio ovaj recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš kanal. Pisani recept potražite na našoj web stranici receptura.com. Bye!